Ovo je u pravilu manifestacija na razini Republike Hrvatske, najveća. Ono što je bitno istaknuti, suradnju sa savjetom na razini države i gospodinom Tonauerom. Naravno da najveći dio financijskih sredstava, nažalost, do sada rješava općina i županija. Mi zajedno, ali sam sigurna da će se i tu neke stvari promijeniti. Mi smo odavno ovom manifestacijom poslali poruku da smo stvarno u Europskoj uniji, a ovo je prvi lipovljanski susreti kada smo stvarno u Europskoj uniji. U Republici Hrvatskoj imamo 22 nacionalne manjine, a mislim da u samoj općini Lipovljani oko 14 ili 15, ili 13, evo. 13, to govori da je život potpuno normalan, da je to općina koja nikada nije imala bilo kakvih netrpeljivosti, problema, da je tamo suživot doista na onom tragu radimo zajedno, da radimo, gradimo i stvaramo i uljepšamo svoju općinu da bismo svi bolje živjeli. Moram reći i čestitati još jednom cijelom organizacijskom odboru, svim pripadnicima nacionalnih manjina koji su itekako uključeni i naravno načelniku koji je zajedno sa nama, sa županijom, sa turističkom zajednicom, sa odjelom za gospodarstvo, obrt i turizam. Znate da je tamo i tradicionalno i stari zanati, da su tamo naša udruge i zadruge koje izrađuju suvenire, da je županija itekako uključena u tu promociju i sigurna sam i moram se zahvaliti u ime svih predsjedniku države, znači svake godine pod pokroviteljstvom predsjednika profesora doktora Ive Josipovića koji će nam se i ovu subotu priključiti na ovoj centralnoj svečanosti. Ono što je bitno možda za naglasiti, a to će reći i ljudi iz organizacijskog odbora, da uvijek imamo veliki broj onih koji bi htjeli nastupati na lipovljanskim susretima. Mi želimo da taj program bude što bolji, što kvalitetniji. Naravno da ne povredimo nikoga, ali da nastupaju najbolja društva, da taj program, a nadam se da od sljedeće godine, ako se uspijemo izboriti, bude i uživo prenosi, da uključimo Hrvatsku radioteleviziju. Mislimo da za to doista ima razloga. Ove godine, znate da ima i nekih preslagivanja, nismo uspjeli, ali sam sigurna da ćemo to za sljedeću godinu i napraviti. Ono što želim još reći, razvoj općine Lipovljani na čelu sa načelnikom na našim zajedničkim projektima, u pravilu 80% projekata gdje zajedno surađujemo, sufinanciramo, vidi se da je općina ne samo promijenila svoj izgled, nego da je infrastrukturno zaokružena jedna cjelina uz ono što još čekamo, to je silazak sa autoceste koji je nužno potreban Lipovljanima. Suglasnost za to imamo, sigurna sam da u ovom mandatu, odnosno već sljedeće godine, ćemo započeti bez obzira na krizu i sa tim radovima i da ćemo na taj način pozicionirati sa svom mogućom infrastrukturom općinu Lipovljani za dalji nastavak gospodarskog razvoja. Ja ću predstaviti ukratko program Lipovljanskih susreta, dakle od 23. do 25. kolovoza. Dakle, 23. kolovoza je, evo, upravo kao što vidite na promo materijalima, predviđena kao jedna zabavna večer, više namijenjena za mlade ljude. Imamo kvalitetnu zabavnu večer kroz koncert Gazdi, koncert tamburaškog sastava Garavi. U subotu 24. kolovoza je zapravo središnji dio manifestacije Lipovljanskih susreta 2013. godine. Imamo bogate sadržaje od prezentacije tradicijskih obrta i sajma rukotvorina, likovnih kolonija, izložbi, no međutim naglasio bi dakle da u subotu imamo tri zapravo središnje događaje, tri protokolarna događaja uz onaj u 20 sati u otvorenje Lipovljanskih susreta, to je okrugli stol koji počinje u 14 sati, dakle u auli osnovne škole Josipa Kozarca na temu nacionalne manjine u uvjetima nakon ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju pod pokroviteljstvom i moderatorstvom gospodina Aleksandra Tolnauera, predsjednika Savjeta za nacionalne manjine Republike Hrvatske. U 17 sati otvorenje je Slovačke etno kuće u Željanskoj ulici, jedan dugotrajni projekat o čemu može kasnije, ukoliko bude pitanje, reći upravo gospodin Josip Kraljević.
okidači, te ono što je najbitnije, dakle u 20 sati u subotu 24. kolovoza, evo uz dolazak predsjednika Republike Hrvatske, otvorenje ovogodišnje manifestacije Lipovljanskih susreta uz njegovu nazočnost koju će predsjednik države službeno i proglasiti otvorenu. I to nam je doista, nama u Lipovljanima, mještanima općine Lipovljani, izuzetno velika čast, to moram naglasiti. 25. kolovoza, dakle, je namijenjen kao jedan, možemo reći, slobodno sportsko-zabavni karakter Lipovljanskih susreta. Nešto što pripremaju mnogobrojne udruge s područja općine Lipovljani. Ove godine ovdje imamo jedan novitet što smo odlučili, a nadam se da će vrijeme za to dozvoliti, da se to održi, dakle jedan zabavni dio, dakle sa klapom Lavanda u 21 sat na ljetnoj pozornici završit će zapravo ovogodišnji Lipovljanski susret.